Županijska lučka uprava Korčula u lipnju je potpisala ugovor za izgradnju pontonske komunalne lučice Porto Uš. U samoj lučici stanovnicima Korčula je na raspolaganju će biti 88 vezova. Što se tiče samog projekta, on se sastoji od tri pontonska gata. Jedan gat je tipa valobranskog duljine 100 metara, druga dva gata 160 metara, namijenjeni su za privez plovila. U samoj lučici je apsolutno kroz projekt definirano sve, tako da je napravljen u projektu i sidreni sustav plovila. Projekt je sufinanciran sredstvima resornog ministarstva i Dubrovačko-neretvanske županije. Vrijednost tog projekta je 3,9 milijuna kuna, od toga je 3,5 milijuna kuna osiguralo Ministarstvo mora, prometne infrastrukture. Ostatak od 450 tisuća kuna osigurat će Županijska lučka uprava u suradnji sa Dubrovačko-neretvanskom županijom. Projekt se izvodi sukladno planiranoj dinamici, a raspisan je i javni poziv za dodjelu komunalnog veza u ovoj lučici. Završetak tog projekta po ugovoru se očekuje do 15.10. Nema nikakvih za sad razloga da do toga ne dođe. Mi ćemo sukladno tome kad dobijemo svjedodžbe za uporabu plivajućih pontona objaviti rang listu oni koji su zadovoljili uvjete i koji će dobiti mjesto u komunalnoj luci, te se ja nadam da će ta luka također biti na uslugi građana grada Korčula. No neće se stati na ovome, obzirom na veliku zainteresiranost ali i potrebu za vezovima, Županijska lučka uprava i grad Korčula planiraju još sličnih projekata, između ostaloga u Solinama, Žrnovskoj banji, Knežama i Račišću. Imamo mjere za komunalne lučice koje su raspisane od strane Ministarstva mora, to je iz europskih fondova se financira. Županijska lučka uprava pripremi svu potrebnu dokumentaciju, prijavi projekt i evo svojim radom su pokazali da su dosta uspješni na koristi svoga posla, kvalitete života, a i sigurnosti lučkih područja na području grada Korčula. Podsjetimo, Županijska lučka uprava Korčula radi na velikom projektu izgradnje nove luke na lokaciji Polačište. Jedan je to od 8 projekata lučke infrastrukture na koje je Dubrovačko-neretvanska županija stavila naglasak u posljednje 3 godine.